Vanja Radauš jedan je od najreprezentativnijih umjetnika 20. stoljeća. Svoje talente izražavao kroz kiparstvo, slikarstvo, fotografiju, pjesništvo i na mnoge druge načine. Ozalj s njim ima nekoliko poveznica, pa je i to jedan od razloga zašto je u Zavičajnom muzeju u Starom gradu postavljena izložba Vanja Radauš, retrospektiva 2018. Ovom izložbom organizatori su željeli predstaviti Vanju Radauša kao jednog od najreprezentativnijih umjetnika 20. stoljeća. Ovu izložbu Vanja Radauš, retrospektiva 2018. smo zapravo pokrenuli na inicijativu Udruge likovnih umjetnika Fortuna Art iz Zagreba, koja je zapravo počela skupljati njegove medalje i onda je zapravo se dalje razvijala cijela priča. I uz pomoć evo, grada Ozalj i Zavičajnog muzeja Ozalj smo uspjeli realizirati ovu izložbu. Udruga Fortuna Art djeluje od 1997. godine i vrlo su aktivni u organiziranju izložbi i likovnih kolonija te ostalih umjetničkih događanja kojima je cilj promocija likovne umjetnosti. Izuzetno mi je zadovoljstvo što su iz muzeja nas prihvatili i rekli drago nam je jer je Ozalj povezan sa Vanjom Radaušem. Povezan je kroz Lauraška i kroz radove koje je radio i njoj i kroz Križanića. Predstaviti Vanju Radauša zahtjeva kontinuiran i revan rad, jer se radi o svestranom i velikom umjetniku. Vanja Radauš nije bio samo kipar, on je bio i slikar i pjesnik i na izložbi su oko 70 radova, a s tim da su tu i kipovi, odnosno oni neki manji, koje su mogle biti izložene, fotografije velikih monumentalnih radova, njegove zbirke poezije, a tu su i posebno ističemo i 14 pjesama koje dočaravaju njegovo pjesništvo, koje je i sad aktualno, zaista aktualno. Nije slučajno da je ova izložba postavljena baš u Ozlju, jer njegova umjetnost na neki način ovdje već dugo živi. Važna, vrijedna izložba. Doveli smo je u Ozalj, postavili u Ozlju jednostavno zato jer Vanja Radauš živi s Ozljem već dugo, dugo vremena zapravo. Od 70-ih kada je napravio reljef Slave Raškaj i kada je isti postavljen na pročelje naše škole. A nažalost mnogi Ozaljčani to niti ne znaju. Počevo od djece pa onda svi mi dalje. Vjerujemo da će nakon ove izložbe to svima biti potpuno jasno, da će biti ponosni na to što eto jednog takvog velikog kipara odavno već u Ozlju imamo i što su ljudi oduvijek u Ozlju znali prepoznavati najbolje i najbolje birali za svoj grad. Ovako velik umjetnik zaslužuje biti predstavljen diljem Hrvatske pa i svijeta, pa će nakon Ozlja u nešto drugačijem izdanju ići dalje. Izložba će se ponovo organizirati u dvorcu Sveti Križ Začiti, ali ne sa istim eksponatima. Jedan dio će biti eksponati od ovude s ove izložbe, a drugi dio još onih što imaju u tom dvorcu koji su isto prijatelji bili pokojnog autora. Svi zainteresirani svakodnevno će moći razgledati izložbu do 15. travnja, radnim danima od 8 do 16 sati, a vikendom i blagdanima od 10 do 16 sati. Muzej je otvoren i za grupne i za individualne posjete, a ova izložba u galerijskom prostoru je besplatna za posjetitelje.